Nisam ja odviše posebna, ali vjerujem da u meni ima puno više kvaliteta nego li ih vidi današnji čovjek. Međutim, nisam potištena jer čini se pojedini se ljudi slažu sa mnom. Evo primjerice, danas su me posjetile 3 djevojke. Kažu da sam tema njihova projekta na studiju kroatistike, te su me pitali da im kažem nešto o sebi. Drage djevojke, što da vam kažem? Nisam ni tako stara, imam svega 59 godina, no kao da mi je nestalo svježine koju sam imala na samome početku. A kako je bilo na početku? Upitala su 3 mlada lica. Dok sam razmišljala koliko je teško sažeti toliko godina u nekoliko rečenica, prisjetila sam se rečenice jednog suvremenog povjesničara koji je rekao da su za vrijeme Titove vlasti uvijek izmjenjivala 2 oprečna perioda. Period relativne liberalizacije i period stezanja. Čini se da sam oživjela u ovom prvom periodu, započela sam. Naime, krajem 40. godina prošloga stoljeća našla se Federativna Narodna Republika Jugoslavija, pa tako i njezina sestrica Narodna Republika Hrvatska, u vanjskoj političkoj izolaciji jer je drug Tito smatrao da drug Staljin ugrožava nezavisnost Jugoslavije, prije svega potičući stvaranje federacije s Bugarskom, zbog čega je Centralni komitet Komunističke partije Jugoslavije bio isključen iz porodice bratskih komunističkih partija, iz jedinstvenog komunističkog fronta. Stoga ne začuđuje što je početak 50. godina bio obilježen potragom za novim uređenjem, drugačijim od sovjetskoga. Mjere provedene u tu svrhu bile su poznate kao 3D, podrazumijevale su decentralizaciju, debirokratizaciju i demokratizaciju. Složene su to riječi, djevojke moje, toliko složene da su zahvatile politiku, privredu, ali i kulturu, umjetnost. Tako je došlo do prvoga perioda relativne političke liberalizacije s početka jer, kako je objasnio jedan drugi povjesničar, ne sjećam mu se sada imena, demokratizacija se ponajviše osjećala u području duhovnog stvaralaštva, odnosno u znanosti, kulturi i umjetnosti. Iz tog je razloga početak 50. godina nosio novine kao što je primjerice pokretanje brojnih časopisa, organizacija apstraktne izložbe grupe Egzakt 51, Kongres jugoslavenskih pisaca u Ljubljani, osnutak Akademije za kazališnu umjetnost ili pak osnutak novog kazališta u Zagrebu, odnosno Zagrebačkog dramskog kazališta. Mladi su se djevojke u tom trenutku nasmijale i na trenutak me prekinule. Znale su da je riječ o meni. No ja sam samo nastavila s pričom jer možda nisu znale da je tek tada izgrađen samo moj kostur, moje tijelo, ali je moje srce tek godinu dana kasnije zakucalo. Znate, moj dragi prijatelj Nikola Batušić, zapisao da to nije bila puka pobuna mladih glumaca, redatelja, književnika i slikara protiv starih, nego želja za organizacijski estetičkim novinama kao i proširenjem repertoara koji bi na neki način uključio književnike bez obzira na političku neispravnost njihovih tekstova. Kazalište je vođom smatralo doktora Branka Gavelu, ne po nekom slijepom povođenju za doktrinom pojedinca, nego po stvaralačkom elanu i suvremenim aspektima kojim je Gavela stalno proširivao dijapazon naših kazališnih dostignuća, kako je naveo jedan od ondašnjih časopisa. Upravo je Branko režirao prvu predstavu za novi ansambl, koji je popunjen mladim glumcima s akademije. Bila je to Krležina drama u logoru, a izvedeno je prilikom gostovanja u Subotici, negdje sredinom ožujka, mislim da je bila 54. To nije slučajno, isticao je Branko, sjećam se. To je bio njegov način rada. Evo, gledajte, imam tu stare novine koje govore o tome. Gostovanje, uzajamni posjeti i nastupanja u pokrajini, drugim zagrebačkim pozornicama, školama, tvornicama i poduzećima bit će naša stalna forma razvijanja kontakta s bližim i daljnjim ljubiteljima kazališne umjetnosti. Pročitala sam im jer su se nadvile nad novinama kao da su kolači. Nasmijala sam se.
pomisliši kako ih oni smatraju nečim vrijednim, starim, a to su bile samo obične novine. Imala sam ih na pretek. Oprostite, gospođo Gavela, biste li nam mogli posuditi neke vaše novine? Dobro će nam doći za taj projekt koji pišemo. Objasnile su. Sutra ćemo vam ih vratiti. Što im reći? Da ne mogu jer sve što smo stariji to smo sebični. Uzmite, djevojke, vratite kad stignete, odgovorila sam. Nisam uspjela ni prisjetiti se gdje sam stala, upitala je jedna od njih. Razmišljala sam da ih ne razlikujem. Njihove su oči jednako sjajale i osmjesi im jednako titrali. Oprostite, što ste me pitale? Kako je izgledala nova zgrada nakon uređenja? Ponovile su. Zgrada? Ah, tko bi se više sjećao? Čekajte. Izvadila sam im još novina. Bila sam ih prije nekoliko dana prelistavala jer danas više nema takvih novina. Kultura, umjetnost, svedene su na stranicu, najviše 2, dok se nekada moglo cijeli dan iščitavati kulturni sadržaj. U novom je listu pisalo: Zagreb dobiva neobično lijepo i moderno kazalište sa 535 sjedala. Da će sjedala biti tapicirani fotelji, da se izbjegne prijašnje škripanje drvenih stolaca, što smeta kod predstave. Postignuta je izvrsna akustika, a i pogled sa svakog sjedišta bit će slobodan. Proširenjem foajera dobilo se dovoljno prostora, koji je potreban publici za vrijeme pauze. Uređena je i prostorija za pušače. Sve će prostorije biti grijane centralnim uređajem. Novi rasvjetni park omogućit će daleko bolji tehnički rad na pozornici. U gledalište je uvedena moderna, indirektna, ugodna rasvjeta i tako dalje, i tako dalje. Nego, djevojke, znate li da prva predstava kazališne družine nije izvedena u toj zgradi, odnosno u zgradi bivšega malog kazališta? Da, bila je izvedena u Subotici, prilikom gostovanja sredinom ožujka, tamo 54. Joj, već sam zaboravila. A na predstavu u novom kazalištu pričekalo se sve do samoga kraja listopada. Tada je Branko pripremio opet Krležu. Kažem opet jer je u Subotici izvedena drama u agoniji, a u novoj zgradi Golgota. I o tome su novine pisale. Gdje je o tome ono pisano? Evo ga, opet novi list, kao da nije bilo drugih glasila. Kaže, Krležina Golgota takvo je djelo koje bez Gaveline režije gotovo nemoguće zamisliti. Mase, statisterije, u Arsenalu prizori revolucionarnih sjednica, kavalkade, dimni lov na urotnike, vješala, štrajkovi i tako dalje. Sav taj scenski kaos i košmar zahtijeva nužno željeznu redateljsku ruku, čija zasluga uspjehu komada nije ništa manje od zasluge autora. Djevojke su me slušale i osmjehivale se. Jučer smo razgovarali s redateljem Vladimirom Gerićem, Pojasnila je jedna. On je bio Gavelin učenik. Kako ne bi znala tko je Vladimir Gerić, pomislila sam. Taj mi je čovjek posvetio cijeli svoj radni vijek. Zato mu velika hvala i dobro što su ga napokon nagradili. Željela sam nastaviti govoriti, puno je toga bilo na mojoj duši, no jedna od njih se nadovezala. Gospodin Gerić nam je malo govorio o Branku Gaveli. Kaže da je svu bit kazališta shvatio na rečenici "majka je došla", jer ju je Gavela mogao izreći na bezbroj načina. Potom ga je Gavela uzeo za asistenta na akademiji. Radili su na Šekspirovom tekstu "Mnogo vike ni za što". Na jednoj strani bio original, nastavio je Gerić, na drugoj strani prijevod, a na trećoj strani ja. Svaku smo rečenicu vagali i osluškivali po principu "majka je došla". Da, takav je bio moj Branko. Učinio je puno toga za mene, od krupnih promjena kao što su u organizaciji i struktura kazališta do sitnih detalja. Jednostavno govoreći o njegovim zaslugama, najjasnije govori promjena imena kazališta u Dramsko kazalište Gavela, ni desetljeća nakon njegove smrti. Nego, djevojke moje, svatko poznaje svoju unutrašnjost, no opet drugi nas ljude ponekad bolje vide ili nas barem objektivno promatraju. Recite mi, što vi vidite? Što vas uče gledati? Recite mi, zašto ste uopće došli?
Draga gospođo Gavela, ne bismo vas više željeli zadržavati. Rekla je jedna od kolegica. Izdvojili ste već odviše vremena. Nadodala je druga. Samo sjednite, djevojke, vidite da sam tavan pristavila čaj. Pojasnila je gospođa Gavela. Bilo nam je krajnje neugodno, no čaj je već mirisao. Nije to bio bilo kakav čaj. Mirisao je domaći čaj od lipe, baš onakav kakav je kuhala moja pokojna tetka. I u tome sam trenutku sjela, dajući do znanja mojim kolegicama da želim ostati. Nego gospođo Gavela, ovo nam je prvi ovakav zadatak, zato smo malo nespretne, pojasnila sam. Nismo vam ni objasnile kako smo uopće odlučile doći baš k vama. Samo nastavite, dovikivala iz kuhinje. Pogledom sam prostrilila kolegicu, želeći da ona preuzme riječ. Već me je umor sustizao, a gospođa Gavela u velikome stilu ušla u dnevnu sobu. Nosila je ogroman srebrni pladanj i porculanske šalice. Bile su prekrasne. Htjela sam pitati nešto o njima, no kolegica je u potpunosti shvatila moj nedavno upućen pogled, te je započela. Znate, kako bismo taj zadatak uopće osmislile, a potom i okončale, posvuda smo išle. Više se ni ne sjećamo kojim se redom posjet nizao za posjetom, no svaki je ostavio trag na nas. Prije svega, posjetili smo predstave u nekoliko zagrebačkih kazališta, na koje smo morale napisati osvrt, što prije toga nikada nismo. U radu te vrste potrebno je duboko poznavanje kazališta, njegove strukture, prirode, uopće svrhe. Sve je to bilo vrlo izazovno, no posezale smo za literaturom i iznosile naše stavove s puno razmišljanja i bez straha. No biti pasivan gledatelj kao da je s vremenom prestalo biti dovoljno, te smo postali aktivan dio predstave, našavši se u mogućnosti razgovarati s izvođačima i svima ostalima koji sudjeluju u stvaranju predstave. Tako nas je Ivica Kunčević uveo u svijet institucionalnog kazališta, koje se u većoj mjeri okreće klasičnim djelima, zbog čega je sam 3 puta postavio Iva Vojnovića. Drugačiju nam je sliku omogućio Zoran Mužić, redatelj predstave Hrvatska Antigona. Drugačija je naime jer je Histrionski dom političko kazalište s tradicijom od gotovo 40 godina. Gospodin Mužić nam je pokazao da se redateljski posao može temeljiti na puno toga. Naime, svoje je glumce za predstavu Hrvatska Antigona pripremao pripovjedajući im o Sofoklovoj Antigoni, ali posebice o Domovinskom ratu, u kojemu je i sam sudjelovao. Povijesna sastavnica kod njega je, kaže, stalna jer omogućava glumcima bolje razumijevanje, pa tako i uživljavanje u priču, vrijeme ili ulogu. Osim prošlosti, primijetili smo da su i humor, ležernost ili prijateljski odnos s glumcima također sastavnice redateljskog posla. Davši iscrpno objašnjenje, posegnula je za porculanskom šalicom i otpila velik gutljaj. Čaj joj je brzo skliznuo niz grlo, te je brzo otpila još jedan, ovaj puta puno manji gutljaj. Shvativši da još nije spremna nastaviti govoriti, preuzela sam riječ. Prirodu pak glumačkoga posla najsnažnije smo doživjeli na aranžirki, odnosno prvoj glumačkoj probi na Akademiji dramske umjetnosti. Taj je trenutak vrlo osjetljiv u razvoju kazališne predstave i u razvoju glumca, te nam je bila osobita čast biti im publika. Tako nam je bilo omogućeno vidjeti sve poteškoće s kojima se susreću mladi glumci, ali i snažne poticaje kojima ih pokreću njihovi profesori mentori. Vježbom do savršenstva viknula je profesorica Franka Perković nekoliko puta. Nakon nekoliko tjedana na završnom ispitu studenti glume izvodili su Šekspira. Točnije, ključne prizore iz drama Macbeth, Otelo, Richard II i Romeo i Julijeta. Svaki je student glumio nekoliko dramskih osoba, vjerojatno kako bi pokazali svoje sposobnosti, nadodala sam. Kostimi i scena bili su u drugome planu, baš kao da su opet naglašavali čisto glumačko umijeće. Da, bili su to studenti, no već su bili odlični. Naime, scenografiju su činila samo 2 vrlo gruba željezna stola, koje su glumci doslovno povlačili kako im je odgovaralo, a kostimografija je bila minimalna, ali je ipak imala poruku, barem za mene. Podsjećala nas je ona na dugu tradiciju ovih komada,
ali i na moderno vrijeme u kojemu živimo. Zato su glumci svojim stilom više podsjećali na punkere iz obližnjega parka, a sa svojim su kolegicama zaplezali uz disko glazbu. Međutim, ti su moderni elementi bili vrlo suptilni i nisu se sukobili sa šekspirijanskim tekstom. Gledajući klasiku u novome ruhu, shvatile smo da o tome želimo pisati. Stoga ste se vi, gospođo Gavella, učinili najboljim izborom. Na vašem se licu primjećuje spoj klasične drame i suvremenog vremena. Čini se da pokušavate zadržati klasičnu strukturu djela i ostati mu vjerni što je više moguće. No opet je svaki put nešto novo što privlači publiku i puni vaše gledalište. Zaista ste puno toga vidjele. Rekla je gospođa Gavella, pomalo nas požurujući. Mi nažalost nismo odmah shvatili njezinu poruku, te smo nastavile. No to nije sve. Gospođo Gavella, bile smo još i na odsjeku za povijest kazališta Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Nastavila je kolegica do nje. Tamo smo zapravo prikupile najviše materijala. Pregledale smo velik broj starih novina, baš kao što su ove vaše. I još smo vidjeli stare programske knjižice, plakate i slike sa starih predstava. Osoblje je bilo vrlo ljubazno, što je uvelike olakšalo naš zadatak. Pa nisi rekla najvažnije. Gotovo da je vrisnula kolegica do mene. Posjetili smo i Hrvatsku radioteleviziju. Gospođa Nada Šedit vrlo nam je detaljno pokazala našu kuću, kako ju je nazvala. Tom smo prilikom ušli u sobu u kojoj se montirao dokumentarni film. Moje kolegice i ja samo smo se pogledale i znale što ćemo prirediti u okviru završnog izlaganja. Što drugo nego film? Ha! Uzviknula je gospođa Gavella. Djevojke, jako ste drage, ali mislim, otkad ste došle, moja Mimi nije bila u šetnji. Mi smo se glasno nasmijale, iskreno zahvalile i užurbano napustile stan iznimne gospođe Gavelle.